Dragi moji ljubitelji prirode, planinari, dobrodošli. Danas, novi cilj, novi vrh, vrh broj 81, Krajačev kuk. Visok je 1659 metara i nalazi se u regiji 11, Sjeverni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, sad tu nema nekih velikih naselja, ali krećemo pokraj jedne doline na Sjevernom Velebitu pod nazivom Veliki Lubenovac. To je negdje kod planinarskog doma Alan, čak dio nacionalnog parka Sjeverni Velebit. Sve je to u Ličko-senjskoj županiji. Očekujemo toplo vrijeme, ljeto je, iako na tim visinama na Velebitu zna biti prevrtljivo, ali nadam se da će nas vrijeme poslužiti. Evo, sada vidimo našu standardnu komut rutu, tu ćete još i bolje vidjeti gdje se nalazi ta dolina Veliki Lubenovac, ali da vidimo znači rutu, gdje smo se to parkirali i šta ćemo obići. Da vidimo. Ruta, evo na vrh broj 81, Krajačev kuk, 1659 metara. Evo, ovdje ćemo se parkirati pokraj Velikog Lubenovca. Doći ćemo vjerojatno ovim smjerom Stinica i Jablana, znači tu ćemo ići gore do planinarske kuće Alan i onda ćemo ići ovom tu malom stazom kroz nacionalni park Sjeverni Velebit, ovdje, tu kod Velikog Lubenovca, tu ćemo se parkirati. I onda idemo dalje pješke do Krajačevog kuka i preko Premužićeve staze ovuda se vraćamo. Znači to je plan. Očekivano vrijeme hoda 2 sata i 12 minuta, 4,69 km, 330 metara uspona. Većinom je alpski put 4,49 km. Cijelo vrijeme s profilu uspona, znači cijelo vrijeme se penjamo, 22%. Najstrmi dijelovi, 29 je ovdje na samom vrhu, vjerojatno kod uspona na kuk, tu je najstrmi dio. Cijelo vrijeme se penjamo, ali ne nekim prevelikim nagibom, nego nekim srednje teškim nagibom, znači trebalo bi biti ok. Ljetno je vrijeme, očekujemo da bude toplo, trebalo bi biti većinom i šuma, tako da vjerojatno ćemo imati kratku i dugu planinarsku majicu, možda većinu puta kratku, a samo na vrhu dugu planinarsku majicu da se zaštitimo od sunca, jer na tim visinama je sunce jače nego na nižim dijelovima zemlje. Uzet ćemo 2-3 litre vode vjerojatno i očekujemo nepretežak uspon i predivan pogled na Velebit. Evo, pa da vidimo sad gdje smo se to parkirali i krećemo u obilazak. I evo nas, stigli smo, parkirali smo se ovdje kod Velikog Lubenovca. Vidite kako je tu prekrasna stijene i ova crnogorična drveća. Kao u filmu. Evo ovdje gore krećemo i mislim da su ovdje odmah iznad Krajačevi kukovi. Evo tu smo se parkirali pa kod nekog rudnika kamenoloma. Tu je najljepše mjesto za parkiranje, a mi ćemo krenuti ovdje malo po putu i onda negdje lijevo u šumu. Evo vidite, ovo je Lubenovac. Pastirski stanovi, tu pastiri obitavaju i obitavali su u prošlosti. Evo. I sad kao inače. Evo ga, pokrenut ćemo navigaciju, znači našu komut rutu, evo ga, Krajačevi kukovi su današnji cilj, evo pokrenut ćemo ovako snimanje. Evo, crvena točka gdje se nalazimo, ovdje kod rudnika. I sad krećemo ovim gore putem. Evo ga. Znači krećemo ovim putem. I vidimo se kod prve zanimljivosti. Imamo ovdje pa nekoliko metara i onda lijevo. Evo već se vide oznake, mislim da odmah ovdje lijevo. Pokraj ove jele ili bora.
Evo ga, pa idemo do Krajačevih kukova. Evo ga, iako ćemo sigurno još imati lijepih pogleda, ali ovdje je pogled na veliki Kozjak, ovu stjenu desno iznad Lubenovca. Znači još nismo zapravo niti krenuli, tu smo kod automobile, ali evo još smo jedan predivan pogled vidjeli, pa rekao da vam snimim, da vam pokažem. Evo ga, tu smo se parkirali kod ovog rudnika. I sad idemo, vidite ovdje su i oznake, idemo odmah ovdje gore. Evo natpis, Krajačev kuk i staza. Znači tu se kreće. I sad zapravo počinjemo sa usponom. Evo, nadam se da će staza biti dobra. Na početku odmah čini mi se da je velika strmina, a poslije da će biti blaži dijelovi dionice. Evo ga, pa idemo, penjemo se. Evo nas kod neke velike stjene, vidite ovdje ravno gore kroz šumu. I ovaj početni dio, sve idemo ovako kroz šumu, po šumskoj stazi. I ima dosta ovako manjeg kamenja, oznake su jako dobre, staza se uglavnom vidi, znači prolaze ljudi, vidi se, a negdje ovako s kamenjem malo teže, ali se vidi svugdje. Evo, ovakav je taj početni dio, i iznad nas su te neke stijene, znači neki kukovi, vidite. Ne znam koliko će se na kameri vidjeti, ovako se vide veliki kameri. Na kameri. Veliko kamenje. Evo, idemo dalje još malo pa ćemo doći do skretanja za Krajačev kuk. Evo, samo ovako idemo, vidjeti stazu. Ispod tih velikih kamera. Pa vidimo se kod sljedeće zanimljivosti. I evo nas na raskrižu. Ravno se ide do Premužićeve staze, 15 minuta. Desno je Krajačev kuk, 30.30 piše, znači pola sata vjerojatno. A ovdje se ide do Velikog Lubenovca. Iz tog smjera smo mi stigli 1 sat. I sad idemo ovdje prema Krajačevom kuku. Znači, mi skrećemo ovdje desno. Evo ga, veliko raskriže. Označeno savršeno. Penjamo se i evo ovdje imamo pogled. Vjerojatno je ovo gore Krajačev kuk. Vidjet ćemo, ali mislim da je to to. A evo ovdje predivan pogled. Vidite kolike su to stijene, kameni. Imamo ovdje dolje. Pa sve gore. Dobro, s tim da mi sad idemo još ovdje malo lijevo i onda idemo vjerojatno po ovom vrhu gore do samog vrha. Evo, to sam vam htio pokazati. A mi idemo evo po ovakvoj stazi, kameni su i oznake označene savršeno. Idemo ovdje i tu će sad biti još jedna staza s lijeve strane, koja se spaja i obje staze vode do vrha Krajačevih kukova. Evo, to će vjerojatno biti negdje ovdje lijevo. Vidjeti gdje je oznaka sljedeća. A, tu. Tu se ide. Ide se ovdje dolje. I onda vjerojatno nekud ovdje gore. Evo, naš cilj. Vjerojatno. Pa idemo sad do vrha Krajačevih kukova. Penjemo se, evo ga, vidite. Vjerojatno ovdje ispred je sam vrh. A mi se evo ovako penjemo. Po tim kamenim stjenama. I evo, odavde smo stigli.
Neću se nešto puno fokusirati na panoramu, jer s vrha će sigurno biti najbolji pogled. A evo, samo malo ovako da vidite. Da vidite naš cilj. Tu ravno ispred. Evo, već sad je lijepo. Sad se lijepo vide kukovi. Evo, pa idemo dalje prema vrhu. Da, evo nas, Krajačev kuk. 1659 metara. Vidite? Evo ga. Tu smo. Ovdje odmah pokraj natpisa se nalazi žig. Vidite? Znači tu je žig. Krajačev kuk. I sad ono najbolje. Panorama. Evo ga. Vidite kakav je ovdje Velebit, sve bijeli. Sve su bijele stijene. Evo ga. Pogled na istok. Evo ga. Tu je sve kamenito i zimzeleno drveće. Pogled na sjever. Ovako da se približimo ovdje. Da se bolje vidi pogled na sjever. Evo, tamo se vidi rijeka. Ja ovako vidim, nadam se da će se na kameri nešto vidjeti. Vidi se rijeka, desno se vidi Gorski kotar. To je dijelovi iznad Crikvenice i Novog Vinodolskog. Onda ovdje u blizini vidimo Velebit i dolje vidimo Krk i Bašku vodu. Ovdje dolje ovo gdje je plavo more. Tamo u daljini vidimo rijeku i Opatiju. I dijelove već Učke i ovog Čičarije. Čičarija i lijevo Učka. I onda imamo Cres. Cres se vidi, lijevo ovo od Krka, u daljini. Evo već sad je pogled na zapad. Vidimo more. U blizini vidimo Velebit, naravno. Ovdje već negdje počinje Lošinj, mislim da bi ovo mogla biti Osorščica na Lošinju. Ovaj otok tamo u daljini šta vidimo. I onda opet ovdje u blizini obranci Velebita. Sad idemo malo ovdje da se opet bolje vidi. Sad već idemo prema jugoistoku. Jugoistok, tamo negdje je dom Alan. Iza tih stjena vjerojatno. I lagano idemo pogled prema jugu. Tamo negdje je vrh Zečak. I južni vrhovi Velebita. Ova stjena ravno ispred nas, to je Veliki Kozjak. Imate video, pogledajte u mojoj playlisti, bili smo i na Velikom Kozjaku. Obli kuk, ovo ispred. Dolje ova livada, vidite. To vam je Veliki Lubenovac i pastirski stanovi. Znači tu dolje smo se parkirali. Točno negdje na ovom desnom rubu Velikog Lubenovca. Znači preko šume. Po kraju ovih kukova i ovako i na kraju iz ove tamo strane smo stigli. Tu smo jedan krug oko Krajačevih kukova napravili. Evo, znači Lubenovac i Veliki Kozjak. Evo, pokušat ću vam iz prstom pokazati. Veliki Kozjak. Tu smo bili. Spektakularno. I sad već opet tamo vidimo u daljini Liku.
I to je već pogled na istok opet. Evo ga. Znači, ovo je pogled s Kraljačevih kukova. Jako, jako lijepo. Jako lijepo. I nije preteško. Ima nešto malo ovdje po kuku penjanja. Ali jedan od lakših kukova. Kukovi su inače uvijek, pa rekao bi, jako teški. Kukova nemamo laganih, imamo samo manje i više teških kukova. Evo ovdje Kvarner. Ovo je valjda najbolji dio. Kvarnerski zaljev, Lošinj, Cres, Učka, Čičarija, Krk, Rijeka, Gorski kotar, Novi Vinodolski, će vidi se sve. Plus ovdje se vide predivni ovi bijeli vrhovi Velebita, unikatni, sa zimzelenim drvećem. Sad ne znam koliko će se vidjeti, ali pokazat ću vam rutu da vidite na vrhu gdje se nalazimo. Sunce je jako, pa ne znam. Evo, točno ova crvena točka, Kraljačev kuk. 1659. A crveno je put kojim smo stihli. Od Lobenovca smo napravili ovaj kruk i došli tu. I sad ćemo se ovdje spustiti do Premužićeve staze i onda njom ćemo se vratiti. Vjerojatno prema Lubenovcu. Uglavnom, sad ja uzmem žig, slikam se i onda se vraćamo. Nadam se da ste uživali u panorami. Ovdje je stvarno lijepo. Možete, ja sam stigao od Velikog Lubenovca, ali možete i iz smjera planinarskog doma Alan. Alan lijepo pješke doći. Možda je čak i lakše, ne znam. Vjerojatno malo manji uspon. Veliki kozjak. Stvarno, stjena usred Velebita. Slikali smo se. Evo, uzeli smo žik. Ovdje, sad ću vam pokazati još jednom da vidite i mene. Da znate da sam ja bio tu. Evo ga. Nadam se da se vidi. Žik. Evo ga. I samo gledajte. Evo, Kraljačev kuk. Vidite. I panoramu smo već vidjeli. Najbolji dio. Najbolji dio prema rijeci i prema Velikom kozjaku. Evo ga. I ovim kukovima bili. Ovdje sam ja uzeo žik. Možete vidjeti moju knjižicu. Kraljačev kuk 7. 1659. Evo. I sad idemo ovim tu putem, idemo dalje. Spuštamo se s Kraljačevog kuka. Evo, zanimljivi ponor. Vidite stijene kako su pravilno okomite izborane. Evo ga, sad se spuštamo. Opa. Ovdje s Kraljačevog kuka. Vidite kako on to izgleda. Malo pokažem. Provalije imamo razne. Kolike su to stjene. Evo, još bolji pogled.
mi po ovom vrhu kuka, idemo samo dolje, dolje, dolje. Po kamenima. Treba bi držati za kameru da ne moramo ruci držati. Po ovakvim stijenama. Lijepo. Ajde, još ću vam malo pokazati i onda ćemo zaustaviti snimanje. Jer teško je s jednom rukom snimati dok se spuštam. Evo malo da vam dočaram doživlje. Lijepo. Vidite koliko je dolje duliba, udubina, šta već, ponor. Kamenje koje pada, skuplja se na sredini. Mi ovako prolazimo po kamenu. Možda niti ne skužite koliko je, ne znam, 5 cm desno je provalija, ogromna, kamen ravni po kojem hodamo i tako, zna biti svakako. Evo sad ste malo vidjeli, ovdje sad laganiji dio jer ne možemo nikud pasti. Još jednom kozjak, krajačev kuk. Idemo dalje, spuštamo se. Sišli smo s krajačevog kuka. Evo, treba paziti, dosta je strmo i kamenito i svašta. I sad smo na Premužićevoj stazi. Vidite, ova široka staza u kamenu, to je Premužićeva staza. Evo ga. Da vidimo i oznake. Alan je iza nas. Naprijed ne piše kuda i Krajačev kuk je desno. Od tamo smo stigli. Evo ga, sad smo na Premužićevoj stazi. I idemo dalje. I dolazimo do mjesta gdje s Premužićeve staze skrećemo prema Krajačevom kuku, ali zapravo ne idemo na Krajačev kuk, nego idemo desno. Dolje će biti još jedno skretanje za Lubenovac. Znači, tamo smo se parkirali. Evo ga, ovdje znači skrećemo s Premužićeve staze. I idemo kroz šumu do Lubenovca. Sad je vjerojatno samo spuštanje, možda mali neki uspon, ali pretpostavljam većinom spuštanje. Pa idemo dalje, vraćamo se. I sad imamo prolaz ovdje kroz trnje. I malo se ipak penjamo. Neko trnje i cvijeće i svašta. To smo sad ovdje pokraj Krajačevog kuka. Idemo s Premužićeve staze, ali drugim putem, ne onim kojim smo išli gore, nego nešto niže. Sa staze smo se skrenuli i vraćamo se ovuda. I sad ćemo tu negdje doći na onaj put zajednički kojim smo išli gore. Sad će se tu putevi spajati i dalje samo imamo ovdje smo se malo penjali, a sad dalje imamo samo spuštanje skroz do automobila.
O, evo i onog velikog raskriža. Veliki Lubenovac, 1 sat. To je. To nije baš 1 sat. Trebalo nam je oko 40 minuta gore. Onda sigurno nam ni dolje neće trebati puno, puno više. E, ovdje tamo smo išli Krajačev kuk, 30 minuta. A sad smo stigli ovdje s Premužićevog puta, 15 minuta. Evo, sad smo tu stigli. I idemo dalje prema Lubenovcu. Evo, još nije ni tak kasno, a već je mračno. Ovo je sjeveroistočna strana i tu izgleda sunce prije zađe. Idemo, samo se spustimo i to je to. Pa spuštamo se i dalje. I evo nas, stigli smo s Krajačevog kuka. Ovdje smo se parkirali kod velikog Lubenovca, vidite kako je sad prekrasno. Sunce zalazi i obasjava ove vrhove iznad velikog Lubenovca. To je dolina, pastirski stanovi. Znači tu su pastiri. Evo, kao inače, sad ćemo ovako da vidite mene. Zaustavit ćemo rutu. Će nam biti dobro. Nešto malo smo imali problema s navigacijom, ali vidjet ćemo da li ima smisla. Od prilike ja idu nešto ima. Vrijeme hoda 1 sat 48 minuta, 9,33 km. I evo profil uspona, 450 metara gore i vjerojatno isto toliko dolje. Znači, ne znam da li je savršeno točno, ali nešto smo snimili. Uglavnom, video je prekrasan, to je ono što je najbitnije. Nadam se da vam se svidio video, da ste uživali u prekrasnom pogledu s Krajačevog kuka. Vidjeli smo veliki kozjak i sve se vidi od gore, predivno. Tako da, ako vam se svidio, kliknite like, pretplatite se. Podijelite s prijateljima, pogotovo ako imate prijatelji planinari, njima će se sigurno ovdje Sjeverni Velebit, Nacionalni park, Krajačev kuk, sigurno će im se svidjeti, pa podijelite s njima. Također možete pogledati dolje, ispod videa vam je link još videa iz mojeg serijala Svi hrvatski vrhovi, u kojem ja obilazim sve vrhove iz hrvatske planinarske obilaznice, znači sve važnije hrvatske vrhove. Također, ako ste u mogućnosti, možete donirati koje euro, kunu, dolar, bilo šta. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači ja sam iz Hrvatskog Zagorja, to vam je sjeverno. Pa da bi obišao Dalmaciju, Dalmatinske otoke, sve moramo obići. Skupo je trajekt, prijevoz, cestarine, smještaj, sve nas košta. Pa, mikrofon ovako. Pa ako ste u mogućnosti, donirajte koje euro, kunu, dolar, bilo šta. Puno će mi značiti kod obilaska Južne Hrvatske. Evo, to bi bilo sve za danas. Još jednom, nadam se da ste uživali u Krajačevom kuku. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!